U studiju Novog dana pozdravljam Ljubu Jurčića, ekonomskog stručnjaka. Dobro vam jutro. Dobro jutro. Što vi kažete na efekt koji će postići ove bijele liste? Taj efekt je možda i psihološki, sad vi ste ekonomski stručnjak, ali ja vas pitam i za taj psihološki dio. Dakle, govori se o tome, dugo očekivan je ovaj barometar, budući da su se svi uznemirili zbog dizanja cijene od nove godine. Pa jesmo mi ekonomisti, ali u ekonomiji se isto tako proučava psihologija ponašanja potrošača, jer zapravo ekonomija dođe do neke granice, a onda sljedeće je kako se ljudi ponašaju. Ljudi nisu u principu kalkulatori, što kaže se homo economics, uzme kalkulator pa stalno računa, a generalno ljudi su osjetilna bića, imaju svoje sklonosti, imaju svoje navike, ne cijene sve kroz cijene, nego zapravo cijene kroz i ostale vidove svog života, pa tako i kad se radi o trgovini. Generalni stav u trgovini i znanost, što je pokazala čitava povijest od tržišne ekonomije pa dalje, u trgovini su bitne tri stvari, najbitnije tri stvari. Lokacija, lokacija i lokacija. Znači, uvijek je bitno uzeti lokaciju koja je najprilagođenija i najbliža ili najbolja za kupce. I zato se kod osnivanja ili utemeljenja ili organiziranja trgovine, trgovci su uvijek bore za lokaciju i lokacija ne donosi promet. Tako da to ide do političkog nivoa. Kad gledate gdje su lokacijski centri stavljeni u svim gradovima, tako i u Hrvatskoj, tako i u Zagrebu, tamo gdje prirodno teku potrošači ili gdje se nalaze potrošači. Mi smo često pričali, papiri nisu sređeni, ne može se izgraditi tvornica, ne može se izgraditi industrija, a za trgovce to nikad nije bio problem. Oni su u najkompliciranijim, najtežim lokacijama dobili lokaciju, sredili papiri, otvorili trgovinu, zato što je u trgovini najbitnija lokacija. Sad kad dođemo do ovog sad objavljivanja cijena, oni neće imati nikakvog efekta. Mislim, efekt će biti vrlo mali ili zanemariv, apsolutno nikakav. Zapravo, trgovci puno bolje osjećaju tu svoju okolinu, nego što osjeća bilo koji političar. Sad mi možemo teoretizirati, mi ćemo staviti cijene i tako dalje, ali kad gledate trgovca u jednom, recimo, kvartu, to slučajno, ne slučajno, nego poznajem, recimo, ja živim u novom kvartu gdje je novo naselje, gdje su mladi ljudi, relativno visoko školovani i tamo je struktura potrošnje na jedna, a gledate zaprođe i ovi gdje su stara naselja, gdje su uglavnom stariji ljudi, tamo je struktura potrošnje potpuno drugačija. Moj prijatelj ima trgovinu i u mom kvartu, ima trgovinu u tom kvartu i struktura potrošnje je potpuno različita. Ali cijena je iznimno bitna. Da, kažete lokacija i ne znam, mladi ljudi koji rade puno, imaju obitelji i tako dalje, nemaju vremena, kupit će tamo gdje im je najbliže. Ali umirovljenici itekako gledaju ove letke kad su akcije. Idu kupiti brašno u jednu trgovinu, kruh u drugu i tako. Ja, imate tu, hoću reći, trgovina najbolje poznaje strukturu svojih potrošača i ona organizira različite akcije da privuče kupce. Oni će, recimo, jedan dat, jedna trgovina će staviti akcije na 4-5 proizvoda koji su bitni za to tržište, privlačeći kupce svoje u tu svoju trgovinu, nadajući se da kupujući te jeftinije proizvode, kupići usput i neki drugi koji nije na popustu. Tako da je ta igra između ti trgovaca koji se nalaze u istom kvartu je zapravo puno više utječe na cijene nego objava ove cijene. Velik dio trgovačke branše nije bio zadovoljan s načinom na koji je vlada ovo predstavila. Doživjeli su to kao pritisak. Vidimo da samo tri trgovačka lanca sudjeluju u ovom barometru cijena, dakle na takozvanim bijelim listama. Mislite li da će ovim drugim lancima, evo jučer je i ministar rekao da ne sudjeluju zato što su netransparentni, mislite li da će im ovo trgovački naštetiti? Ne, apsolutno ne. Apsolutno ne. Kupci imaju svoje sklonosti, trgovački lanci imaju svoje politike, oni se maksimalno prilagođavaju potrošačima. Oni koji poznaju malo trgovine ili malo više poznaju ekonomiju, ovo je bilo potpuno nepotrebna akcija koju je vlada radila. Ona je to radila šokirana sa povećanjem cijena, još je veći bio šok za njih zato što u tom velikom rastu cijena su uvodili euro. I sad se to pripisalo euro, a vlada je čitavo vrijeme propagirala da je euro jedan
jedna zapravo sveta stvar da će se riješiti svime svi problemi, pa čak je bilo priče uvođem eura nećemo imati više inflacije. A zapravo kad smo uveli euro, onda ne zbog eura, nego zbog opće inflacije cijene su rasle. Bilo je tu neki pomicanja cijena, ali te cijene se u roku mjesec, dva dana, mi smo sad koliko sad, dva, treći mjesec, oni će se potpuno nestati. Tako da je tu taj nastup vlade, one su se ponašali kao uvređena mlada, ali kako bi rekao, oni su malo čak išli i osvetnički pričat. Ja sam i u ovom studiju govorio da to baš nije primjerena priča od strane vlade. Mi zapravo su ušli u sustav koji čitav svijet razvijeni razvija, a to je tržišna ekonomija i konkurencija. Znači, mi imamo sada rezultate kako smo izgrađivali naše tržište i lokaciju trgovaca. I zapravo ako se dobro organizirali lokacije tih trgovina, kad pogledamo od Amerike koja je najliberalističkija zemlja, kad vi pogledate u manjim gradovima i tako dalje, vi ćete vidjeti tamo da su oni svagdje osigurali da postoji konkurencija između trgovaca, da u svakom malom kvartiću imaju dve, tri trgovine. E sad, ona pozicija iz koje vlada progovara, evo to je baš jučer govorio u tom smislu i ministar gospodarstva. Dakle, mi smo u krizi, država je pomagala tijekom energetske krize, amortizirala je neke cijene i sad kaže ministar Filipović, život je dvosmjerna cesta, mi smo u situaciji da pomažemo, a s druge strane netko ne želi dati cijene na uvid i tako dalje. Sad očekuju se i dalje mjere vlade, naravno ovisno o situaciji, ove postojeće traju do kraja ožujka. Mislite li da to može ići u nekom osvetničkom smislu, da sad ovi koji nisu surađivali s vladom za barometar cijena da prođu lošije? Neće proći lošije, ali pogledajmo ko nije sudjelovao u objavi cijena. Nisu sudjelovali strani lanci. Strani lanci imaju zaštitu svojih vlada. U ovom su sudjelovali uglavnom domaći lanci. A uvijek je domaće poduzeće vezano na svoju vladu. Nikad se nije dobro zamjeriti svojoj vladi. Jer može na druge načine, s jedne strane. S druge strane, način na tog razgovora, mi smo vama dali ovo, vi morate dati ovo, tako opća ekonomija ne funkcionira. Ekonomija ima svoj sustav, na prvi pogled jedan dio koji je vidljiv, ali ima veći dio ekonomskog sustava je potpuno nevidljiv. Ekonomska znanost objašnjava kako funkcionira taj nevidljivi sustav. Na prvi pogled može jedna akcija biti dobra, kao što vlada sad misli, mi ćemo sad zamrznuti cijene, mi ćemo sad evidentirati cijene, mi ćemo tražiti obavještenje od cijena. Apsolutno nema nikakvog efekta. Dobro, politički je to također dobro jer je zaštita građana. Ja. Čak i nije zaštita građana u konačnici to, nego to izgleda kao zaštita građana i politika uvijek računa na ono što je prva impresija, što je prvi osjećaj naroda za njezinu mjeru. Tako da imate mjere because you ask for to smo napravili zato što ste vi to tražili, izgleda logično i normalno i kad se povuče takva mjera izgleda za narod dobra, a suma oni mjera efekata koje ne vidimo može biti negativniji od te pozitivne mjere. Ili vlada povuče jednu mjeru, na prvi pogled izgleda negativno, a suma nevidljivih mjera je zapravo puno pozitivnije od te vidljive negativne mjere. I u tom se radi snaga politike, da li ona zna kako to funkcionira u nevidljivom području, da li vjeruje u to ili da li zna to provesti. I tu treba treba malo vremena da se vidjeti ovi pozitivni efekti. Ovdje se zapravo, da opet ne kažem, tu sam pričao prije toga. Ja sam podržao te mjere, da te mjere se mogu ograničavanja cijena donijeti na 60 dana, pa smo pričali o Francuzima koji su sami smanjili tako dalje. Ali isto tako smo u studiju rekli da je to samo za dva mjeseca, eventualno tri, a vlada za ta tri mjeseca treba donijeti mjere koje će dubinski djelovati da smire situaciju u ekonomiji. I vidite otkud dolazi ta inflacija, povećanje cijena. Nije lako ni smjerama
budući da je situacija neizvjesna na tržištu, pa je teško i predviđati. Evo, nismo čuli kakvi će biti okviri mjera, to će se vjerojatno u ožujku, dakle, iskomunicirati. Ovaj tjedan najavljena je još jedna ta novost, nacionalne obveznice koje imaju neke zemlje. Mi to još nismo imali. Kako gledate, mislim, koliko je to dobro za državu, koliko za građane koji imaju viška novca, dakle, uložili bi nešto. S druge strane, država da se zadužuje na nekim međunarodnim tržištima vjerojatno bi lošije prošla nego ovako s obveznicama. Pa, što se tiče ekonomije, makroekonomije, to neće imati nikakav poseban, ni pozitivan, ni negativan efekt. Pozitivan efekt će imati za one građane koje imaju novce, koji sadrže na tekućem računu uz malu ili nikakvu kamatu, ti novci ne trebaju, pa će uložiti to na godinu, dvije dana i dobit će kamatu 3,5%, 3,6%. To smo vidjeli kad smo ulazili u euro, da građani imaju dosta novca. Da, to se zna. Pa banke imaju puno novaca. Mislim, banke imaju više novaca nego što ovi mogu plasirati. Tako da zapravo u Hrvatskoj nikad nije bio nedostatak novca, nego u Hrvatskoj uvijek bio nedostatak ideje što raditi, što ćemo proizvoditi, što ćemo raditi, proizvoditi i što ćemo izvoziti. To je glavni problem Hrvatske. A nije nedostajalo novaca. Hrvatska ima iluziju novaca. I što je najgore, i hrvatska politika ima iluziju novca. Čovjek, privatna osoba, fizička osoba može imati iluziju novca zato što ne može sama stvarati novac. A država treba stvarati, da tako kaže, ekonomsku strukturu, ekonomsku politiku, a novca ima koliko god treba. Ona država, pitanje suvereniteta je zapravo, jedan efekt suvereniteta je taj monetarni suverenitet, da država može napraviti novca onoliko koliko joj treba za njezinu politiku. Ali treba imati politiku. I sad idemo dalje. Znači, ovdje kad gledamo tu situaciju, ima jedan negativni efekt, mali, koji opet će biti zanemariv, ali može se reći da je negativan. Država se sad može zadužiti uz malo manju kamatu, možda 1,5%, nego što će plaćati kamatu ovih građanima. Ali očito da država sad ima izvanredno dodatne prihode, porezne stope su iste, ali zbog inflacije cijene su 15% veće, tako da država vjerojatno ima sada dobar priljev novca u proračun, ne sad zbog ekonomske politike, nego nažalost zbog inflacije, i sad radi tu jednu mjeru da uvuče jedan dio građana u kreiranju ili tako sudjelovanje u financiranju. Ali, kažem, s druge strane, to nije toliko potrebno zato što novaca u banci, banka ima više novaca nego što traže građani i država. Dobro, ali na štednju ne daju, dakle, nikakve, mislim, male su kamate, tako da ovdje građani imaju veću kamatnu stopu. Možemo računati da će im pojesti inflacija jedan dio. Ne radi se usporediti sa inflacijom, nego ovdje se radi o alternativi. Da li držati na tekućem računu uz 0,5% recimo kamate ili uz ovdje 3%. Naravno da inflacija će biti 6-7% ili je sad bila 10%, pa jede. Ali koji izbor imate? Nemate drugog izbora. Tako da je ovdje izbor da li držati na računu, da li držati u čarapi ili da li držati u državnim obveznicama. To nije usporedba. To sad s time, inflacija, hoćemo izgubiti ili nećemo, izgubit ćemo svakako. Samo pitanje je da li ćemo izgubiti više ako držimo na tekućem računu ili kod banke, ili da li ćemo izgubiti manje ako držimo u obveznom. I još imam još jednu drugu stvar, je sigurnost. U državi Hrvatskoj se garantira do 100.000 eura ako dođe do kolapsa banke i tako dalje. Tako da će ljudi vjerovatno, oni koji imaju preko 100.000 eura, taj dio prebaciti u obveznice radi sigurnosti. I treća stvar, banke ne mogu davati visoke kamate iz onog razloga što sam na početku rekao. Zato kad mi položimo novac u banku, ona nama može dati kamatu ako taj novac plasira nekom drugom. A sad de facto negdje oko 30% novaca ne mogu plasirati nikom, sad ta aktivna i pasivna kamata su zapravo. Budući da je ta financijska pismenost dosta niska u Hrvatskoj, uopće kad govorimo o ulaganju u državne obveznice, koliko je to sigurno? Dakle, država neće propast, ne bi trebala propasta. Mislim, mi ovako ulažemo u mirovinski stup. Tako. Da, mislim, to je najsigurniji oblik ulaganja, pogotovo u zemljama zapadnog svijeta, sad ono srednjoameričke one zemlje, sad ono neke rubne azijske zemlje, oni daju puno veće kamate, ali puno veći rizik da li će doći do političkog prevrata i tako dalje, da li će to. Tako da je to dosta sigurno. Mi imamo te negativne osjećaje od propadanja država, banaka iz prošlog razdoblja, pa i prije 10 godina financijske krize. Tako da mislim da su oni to pametni.
dodatno odredili rok. Znači, rok je 3 godine je već rizičan, 2 godine je sagledi. Sad mislimo 2 godine, sad godinova prođe, još jedno, to je dosta sigurno razdoblje. Kamata je, nije ispod 3%, mislim da ne bi narod ulagao ispod 3%, tako da se išli tu psihološku, na početku smo pričali psihologije ponašanja potrošača, psihološki taj prag je negdje preko 3%, tako da će to ići 3,5-3,6%, tako da je to dosta sigurno. Naravno, uvijek postoje vanjski efekti, zapravo, da li će doći do eskalacije rata, da će se, ovdje bi da grubo kažem, nadam se da neće, vjerujem da neće, proširiti se rat na Europu, makar to ovi dole luđaci, ne znamo šta opće kuce, to ide, vidimo da svaki put sve dižu jača oružja, može to preći granicu Ukrajine, pa evo velike neke, u toj situaciji može doći to. I druga situacija koja vidim je prirodna nepogoda, neka jača epidemija koja bi trebala sa iziskivala ono što smo radili 2020. da isplaćujemo plaće ljudima koji ne rade, onda u tom situaciji nestane novca. Zapravo se sruši se sva financijska, da, ta temeljna piramida financijska se sruši. I to su te dvije stvari koje se nadamo da se neće, ali to uvijek prijeti takva opasnost i mirna vremena, tako da je to dosta zapravo najviše sigurno ulaganje. Hvala vam, pratit ćemo naravno, tko zna šta će se još događati, možda dođemo i u deflaciju. Deflaciju ćemo sigurno doći ako ostane ovo vrijeme. Zapravo inflacija i ova politika koju rade centralne banke da dižu kamate, to je jedna stara ortodoksna politika zapravo, jer ovdje inflacija nije došla zbog povećane potražnje hrane ili nečeg drugog, nego zbog povećane troškova, ta inflacija. E, nakon ova inflacija smanji kupovnu moć ovih građana, ne u prva 2-3 mjeseca, pola godine, nego kasnije. Smanji se potražnja i onda trgovci i proizvođači da ipak nekako plasiraju svoju robu, počeju davati uz nižu cijenu, tako da je to jedan prirodni ciklus, ako opet država pametno ne reagira, jer inflacija je možda čak za proizvođače, ne možda, nego za proizvođače, inflacija je opasnija nego deflacija i opasnija nego inflacija, jer deflacijom oni više ne mogu pokriti troškove po kojoj su ovi proizvali proizvode. Hvala vam, gospodine Jurčić, na ovom razgovoru za novi dan. Hvala na pozivu.